I pored svih prijetnjih i pritisaka, Patrijarh Irinej danas je boravio u Budvi. Za Srbe u Crnoj Gori ovo je veliki dan. U manastiru rođenja Presvete Bogorodice u Lastvi Grbaljskoj kod Budve svečano je obilježeno 1500 godina ovog manastira i 800 godina samostalnosti Srpske pravoslavne crkve. Srbi u Crnoj Gori su svoji na svome i u svoju Srpsku crkvu, jedna je od poruka sa današnjeg skupa. U podijeljenoj Crnoj Gori u kojoj su ataci na sve što ima vezu sa srpstvom i srpskom crkvom gotovo svakodnevica, današnji događaj bio je i posebna poruka za sve one koji pokušavaju da ugase srpsku iskru u ovoj državi. Srbi su ovdje od iskona i ovdje će i ostati, svoji na svome uz Srpsku pravoslavnu crkvu. Poruka je sa današnjeg skupa. Patrijarh Irinej, koji je od juče u Crnoj Gori, rekao je da je ovo veliki dan naše svete i blagoslovene zemlje Srbije i srpskih zemalja. On je poručio srpskom narodu da ne napušta svoja ognjišta. Mi smo blagosloveni narod. Gospod nam je dao ono što nam je potrebno. Našu kulturu, našu istoriju, naše predanje postoje na čvrste temelje, braćo i sestre, koji se ne menjaju od danas do sutra. Budimo složni kao narod, ne u zlu i ne u želji da osvajamo i tuđe prisvajamo i proglašavamo svojim, nego da dijelimo to što nam je Bog zajednički dao, poručio je srpski patrijarh Irinej. Ovo je veliki istorijski dan za Srbe u Crnoj Gori, istakao je mitropolit Amfilohije. I daj Bože i da ovo današnje čudo Bože koje se dogodilo ovdje, da bude izmirenje braće, da bude prizvanje na bratsku ljubav i bratsku slobu. Jasnu poruku poslao je danas i predsjednik opštine Budva Marko Carević. Svjetlo koje upalio Sveti Sava niko nikad nije uspio da ugasi u našim srcima i duši. Danas u Lastvi Grbaljskoj više hiljada vjernika, svi jednoglasni u stavu. Nikakve podjele ne mogu osporiti postojanje Srpske pravoslavne crkve na ovom tlu, niti umanjiti njen značaj koji je imala kroz vijekove. Na svoje ne damo se nikome i ostaćemo gdje smo. Važno je patrijarh tu, u grblju gdje mu je mjesto. Ovo je istina, ovo je Crna Gora i mi smo ovdje Crnogorci, Crnogorci i Srbi. Aktuelna vlast u Crnoj Gori već duže vrijeme pokušava da srpskom narodu i crkvi oduzme mjesto koje im vjekovima pripada. Kako prenose podguričke vijesti, patrijarh Irinej je rekao da je uvjeren da će predsjednik Crne Gore Milo Đukanović povući priznanje lažne države Kosovo i da će se vratiti pravim vrijednostima.